baletskog igrača čini njegovo srce i njegova duša. A vi, Ana, imate najveće srce koje sam u životu video. Kad se desi velika ljubav, opre se topi kao pahulje na dlanu. Osjetit ćeš oštre ruske zime i bit će ti potrebno možda mnogo više od igre da te ugreje i osnaži.